Posljednjih dana kolovoza 1566. godine krhko zdravlje sultana Sulejmana, koji je kapirao pred Sigetskom tvrđavom, postalo je kritično. Veliki vezir naredio je potpunu šutnju o njegovom zdravstvenom stanju. Samo je nekoliko sluga i njegovatelja znalo da Sulejman umire. Vijest da je Sulejman na samrtnoj postelji ni pod koju cijenu nije smjela izaći u javnost, jer bi utjecala na moral turskih vojnika i sve do tad postignuto palo bi u vodu. Turska je vojska u samo mjesec dana izgubila polovicu svojih vojnika, te je bila u stanju fokusirati sve napade isključivo na grad Siget. Vjetar je još uvijek puhao i dizao zastave Nikole Šubića Zrinskoga i mađarskog kralja Maksimilijana, koji su se vijorile na zidinama Sigetske utvrde. Tisuće muslimanskih vojnika izginuli su pod ruševina tvrđave, bolesti su uzimale svoj danak, a nesnaste su vrućine izmučile vojnike u turskom kampu. Najsretniji dan njegova života bio je kada je osvojio Beograd. Tvrđava koja je ponizila sultana Mehmeda, strateški nazvana vrata u Hrvatsko-ugarsko kraljevstvo, pala je 29. kolovoza 1521. godine. Točno 5 godina kasnije još je jedna slavna turska pobjeda upisana na Mohačkom polju. Nakon smrti kralja Ludovika II. Unutarnji sukobi među mađarskim plemstvom eskalirali su u građanski rat koji je zemlju ostavio bez naoružane vojske i zajedničkog stava. Ponovo na 29. kolovoza 1541. godine Turci su bez ikakvog pruženog otpora ušli u grad Budin. Toga je dana Sulejman ubrao taj silno željeni plod otomanskih osvajačkih pohoda i postao besmrtan u očima mnogih generacija koje su došle nakon njega. Umirući pod zidinama Sigetske tvrđave, borio se u svojoj posljednjoj bitci sa vlastitom sudbinom. Taj dan, 29. kolovoza, približavao se. Hoće li ovoga srca mu dragog datuma slaviti još jednu veliku pobjedu? Kojoj će zemlji 29. kolovoza zapečatiti sudbinu? U međuvremenu Mehmed Paša Sokolović nadzirao je tijek opsade. Sultan i narod bili su s pravom nezadovoljni. Pašina vojska upala je u zamku pred Sigetom. Utvrda je odavno trebala pasti u turske ruke, no tomu nije bilo tako. Ponosne ruševine utvrde i dalje su prkosno stajale pred nestrpljivim osvajačima. Vojni pohod je započeo izvrsno. 72-godišnji sultan vodio je svoj 13. pohod, 7. na Mađarsku. U rekordnom roku od 49 dana vojska je kampirala pred Beogradom. Ali su ljetne kiše podigle vodostaje rijeke Drave i Save. Cijeli Srijem pretvorio se u močvaru, što je znatno otežalo vojni pohod. Pokraj Zemuna, iscrpljenoj vojsci, dopušten je odmor od nekoliko dana. S ciljem da motivira svoje vojnike, sultan je ugostio erdeljskog vojvodu Ivana Zapolju te priredio raskošan mimohod. Prelazak Drave kod Osijeka mogao je konačno početi 20. lipnja. Nakon izrazito teškog prolaska kroz Srijem te Podunavlje, vojska nije imala izbora pri određivanju sljedeće mete. Pola predviđenog vremena potrošili su kako bi prišli gradu Đuru, Bratislavi i Beču. Tako da su odredili krenuti
kao utvrdi Siget, koja je bila pod vodstvom Nikole Šubića Zrinskoga i branila južno Podunavlje. Zrinski je bio već naveliko proslavljen junak u borbama s Osmanlijama. Bio je svjestan kako će obrana od Turaka trajati dugo, te je zapovjedio mjere podizanja snaga kako bi se postigla ravnoteža u broju branitelja i osvajača. Zrinski, koji je tijekom svoga života izgradio reputaciju hrabrog i lojalnog suborca Ferdinanda i Maksimilijana, preuzeo je zapovjedništvo nad obranom južne bojišnice. Činjenica da im znameniti hrvatski ban Nikola Šubić Zrinski stoji nasuprot Turske je natjerala na pomno pripremanje strategije osvajanja Sigeta. Bili su svjesni kako bi im bilo posve suludo krenuti dalje prema Beču i ostaviti velikog vođu osinjeg gnijezda iza svojih leđa. Veliko Osmanlijsko vijeće koje je zasjedalo u Beogradu donijelo je odluku kako će smanjiti pohod te se proširiti na okupiranim područjima između grada Sigeta na zapadu te grada Đula na istoku. Sultanova vojska prošla je kroz Pečuh i Šikloš te 1. kolovoza pred Sigetom poredala svoje prve trupe. Siget, ključna obrana južnog Podunavlja između Drave i jezera Balaton, pokazala se učinkovitom točkom zahvaljujući nepristupačnom močvarnom terenu. Razmatrajući ratne taktike osvajača toga vremena te nedostatak uzvisine s koje se lakše braniti, efikasno koordinirano korištenje artiljerije bilo je jedina opcija pri obrani tvrđave takvoga tipa. Pucanje s kraćih kula i bedema pokazalo se kao učinkovito rješenje za obranu zidina od nasrtaja osvajača. Kako su pod silnom topovskom paljbom Osmanlije isturene obrambene zidine počele urušavati, europski inženjeri počeli su graditi deblje nasipe. Zidine debljine od 7 do 10 metara sagrađene su okolo drvenih trupaca te su vezane za metalnu armaturu pa su prekrivene blatom kako bi izdržale u svim vremenskim uvjetima. Ova je tehnika kasnije postala sve prisutna diljem ravne Mađarske, a primjenjivala bi se uvijek nakon što bi prednji zid tvrđave kolabirao pod naletima neprijateljskoga topništva. Uskoro je postalo jasno kako je ovo privremeno rješenje vrlo efikasno u obrani od artiljerije. Debeli nasipi zemlje oblažavali su udarce topovskih kugli, te su tako zidovi tvrđave ostajali neoštećeni. Razneseni dijelovi zidina morali su biti obranjeni pod svaku cijenu, pa su branitelji hitro postavljali barikade od zašiljenih balvana. Istovremeno, osvajači su iskušavali nove taktike. Isušivanjem kanala oko tvrđave uspijevali su postavljati mine ispod samih zidina. Barutom napunjene komore eksplodirale bi netom prije konačnog udara s ciljem razbijanja zidina te kula na tvrđavi. Iza barikada trebalo je postaviti novu liniju obrane, pa su kopani novi rovovi u koje su smještani topovi. Između ruševina branitelji su sakrivali mine i barutom napunjene bačve. Ovo ubojito oružje moglo je zaustaviti neprijateljske napade te uzrokovati visoku smrtnost u redovima jurišnika. Ovo ubojito oružje dobro je zaustavljalo neprijateljske napade i uzrokovalo veliku pogibelj u redovima jurišnika. Napadači su morali ometati obranu svim raspoloživim sredstvima. Minobacači su tukli po unutarnjim bedemima, a oštrostrijelci, odnosno snajperisti, pucali su sa uzdignutih barikada. Siget se prostirao na području od gotovo 1 četvornog kilometara, okružen jezerima i močvarom, čiji se vodostaj umjetno kontrolirao. Nasuti su nasipi nevidljivi golom oku, a branama se zadržavala visina vodostaja u močvari.
Južno od Novog do Starog grada močvare su nagnute prema 20 do 30 metara širokom kanalu. 2300 vojnika te 2000 civila nalazilo se unutar Sigetske tvrđave. Da bi se obranilo 3 do 4 km duge zidine, bilo je potrebno najmanje dvostruko više vojnika. Također, količina oružja bila je ograničena, a nedostajalo i topova te streljiva. Utvrda je brojala nekih 50 do 60 topova, ali većina je bila maloga kalibra. Samo 5-6 topova moglo je odgovoriti na paljbu velikih opsadnih turskih topova. Bilo je posve jasno kako Sigetska utvrda nije neosvojiva, te da je samo pitanje vremena kada će pristići pojačanje iz pozadine. 5. kolovoza Turci su okolili tvrđavu. Pristigla im je i teška artiljerija i prvi strijeljački položaj bili su spremni za napad. Tvrđava je ostavljena braniti se raspoloživim sredstvima, a branitelji su počeli brojati dane do dolaska carske vojske, kojem je bila jedini spas u takovom nezavidnom položaju. Nada u dolazak pojačanja vojnicima je ojačala instinkt za preživljavanje, te im dala snage da se suoče s pakom koji će nastupiti svakoga trenutka. Zapovjednik obrane Nikola Šubić Zrinski okupio vojnike koji su dali zakletvu i kao jedna duša stadoše pred brojnijeg neprijatelja. Sultanovo vijeće donijelo je odluku o napadu sa jugoistočne strane te zatrpavanju kanala koji se prostirao od Staroga do Novog dijela grada. Turske inženjerijske jedinice pod zapovjedništvom Ali Portuga dobile su naredbu da isuše jezera i močvaru. Započela je precizna potraga za skrivenim nasipima i branama. Izgradili su 8 do 10 metara visoke napadačke tornjeve te ih pomaknuli naprijed prema prvoj crti bojišnice. Ti su tornjevi bili viši od zidina tvrđave, te su opremljeni artiljerijom i snajperima. Djelovali su baš kao divovske kule. Minobacači su konstantno ispaljivali vatrene kugle u unutrašnjost tvrđave, što je otežavalo kretanje braniteljima. Turska je artiljerija topovima razbila južne zidine Novoga grada. Unutar 3 dana uspjeli su isušiti obrambeni kanal i sve je bilo spremno za veliki napad. Zrinski nije čekao početak turskoga napada. Ispraznio je taj dio grada kako bi sačuvao živote svojih vojnika. 11. kolovoza započeo je napad na Stari grad. Turski jurišnici okupili su se u rovovima i s artiljerijom u pozadini čekali na znak da krenu na srušene zidine Sigeta. Užurbano postavljena i organizirana obrana nije bila u stanju izdržati ozbiljan napad, te je morala biti pojačana živim zidom. Stari grad se hrabro borio 10 dana, izdržali su 7 teških napada, te su pritom uništili veliki broj turskih vojnika i njihovoga oružja. Procjenjuje se da je 6 do 7 tisuća turskih vojnika izgubilo živote pod zidinama Staroga grada. Istovremeno, turska je inženjerija otkrila mjesta na kojima je obrana kontrolirala vodostaj, te su hitro počeli proces isušivanja jezera. U nekoliko dana uspjeli su preusmjeriti vodu i ljetna je žega vrlo brzo isušila blato. Toliko da se čak i teška artiljerija mogla dovući do kanala. Velike napadačke kule, napunjene teškom artiljerijom i snajperistima, dovedene su do samih zidina, što je obrani uskratilo prednost koju su imali pri pucanju.
19. kolovoza sve je bilo spremno da Turci zauzmu stari grad. Prema sultanovoj naredbi, njegovi zapovjednici su iz bitke mogli izići ili kao pobjednici ili kao pokojnici. Napad je otpočeo iz 3 smjera. Usred najkaotičnijeg trenutka bitke Zrinski je zapovjedio povlačenje, no Turci su već bili na sjevernom ulazu u grad. Nekoliko stotina hrvatskih i mađarskih vojnika pokušalo je probiti se kroz gomilu, no većina ih je izgubila živote. Zrinski je htio uštedjeti vrijeme pod svaku cijenu. Spasilačka careva vojska okupila se pokraj grada Đur. Bilo je realno očekivati kako će do kraja mjeseca biti dovoljno snažni kako bi se uključili u vojne operacije. Vojska je trebala doći osloboditi Siget ili napasti neku drugu tvrđavu koju su Turci uspjeli osvojiti kako bi im odvratila pažnju i smanjila pritisak na opsadu Sigeta. Turci su ubrzano gradili nove nasipe te daskama zakivali koridore u kanalu ispred vanjskih bedema. Sa visokih pozicija mogli su otvoreno topovima tući po cijelom prostoru tvrđave. Jugozapadni bedemi bili su toliko oštećeni da je Zrinski morao dati sagraditi nove zemljane barikade te pred njih staviti mine u slučaju da ne izdrže napade po čitavoj širini. 29. kolovoza cijeloj je turskoj vojsci naređeno da krenu u napad. Branitelji su iščekivali carsku vojsku da im konačno pritekne u pomoć, ali vojnici spasilačke vojske nisu se pojavljivali na horizontu. Prema informacijama turskih izviđača i špijuna, carska se vojska nije pomakla iz svojeg logora na sjeveru. Napad je završio potpunim krvoprolićem. Poginulo je 4000 turskih vojnika. Sulejman je nemoćno slušao poražavajuće izvještaje s bojišnice. Promašili su sretni datum do kojeg je trebala završiti opsada Sigeta. Najavljeno je kako će rujan biti vrlo kišovit, a ukoliko bi tako uistinu bilo, rezultat bitke biti će vrlo neizvjestan. Turski vojnici će izgubiti snagu. Poučen iskustvom iz prijašnjih poraza, veliki vezir naredio je da vojska odmori nekoliko dana. Postavili su dodatne mine pod sigetske zidine, te podigli još više napadačke kule. Unatoč teškim kišama tone baruta su zakopane u zemlju do 5. rujna. Izlazeće sunce toga je jutra donijelo vruć vjetar. Jurišnici su zauzeli svoje pozicije, a napunjeni topovi bili su spremni da zagrme. Fitilji na minama, zakopanim pod južnim zidinama tvrđave, bili su upaljeni. Ovaj kutak Europe svakoga trenutka trebao se pretvoriti u pakao. Južni zid se urušio, linija obrane uz istočni bedem je bila probijena. Požar se počeo širiti, a južni vjetar koji je zapuhao u tim trenucima usmjerio je vatrenu stihiju ravno prema braniteljima. Iza razjarene vatre
turska se vojska probila do razbijenih zidina i počinje žestoka borba prsa u prsa. Turska se vojska sručila na tvrđavu, povlačenje je postalo jedina opcija. U samo nekoliko minuta obrana je popustila i samo se nekoliko stotina vojnika uspjelo povući unutrašnjost tvrđave. Razorna vatra nije poštedjela ni unutrašnjost. Zrinski je mogao birati, izvjesiti bijelu zastavu i predati se osvetoljubim Turcima ili umrijeti zajedno s tvrđavom. Sigetski branitelji stekli su besmrtnu slavu svojim junačkim otporom, a njihov vođa i zapovjednik Nikola Šubić Zrinski potvrdio je status legendarnog borca protiv Turaka, kojega i danas kao nacionalnog heroja slave i Hrvati i Mađari. Neka im je vječna hvala i slava. Osmanlije su u pohodu uspješno osvojili teritorije i činilo se kako će konačno progutati Hrvatsko-Ugarsko kraljevstvo. Sulejmanova smrt zasigurno je utjecala na prestanak daljnjih osvajanja. 2 godine nakon bitke za Siget, Osmanlije su potpisale dugotrajni mirovni sporazum s Habsburškim kraljem. Doba klasičnog ratovanja je završilo i zavladalo je primirje. Nek dušman zna kako vremo mi. Grad naš već gori, stiže do nas već žar.